se sad upute kako se aktivira piranolitičko čišćenje petnice. Prvi korak je da ovdje stisneš ovu tipku ovdje, znači samo ga upališ. I sad ovdje ti se očito se ekran upalio. Nakon toga, pomoću ovih tipki gore dolje, vrtiš sve dotrano dok ti se ne pojavi simbol u ovom ovdje mjestu, dok ti se ne pojavi simbol za piranolitičko čišćenje. Znači to nije, to nije, to nije, to nije, to nije, to nije, e ovo je. Znači to su ove točkice u kvadratu. I kad to odabrala, sad samo stisneš OK. I on će odmah krenuti. Znači stisneš OK i on krene. Kako znaš da je krenuo, tako da ti ovdje počne odbrajati. Znači čim počne odbrajati, znači da je krenuo. Kad je krenuo, ti sada možeš još uvijek birati koji program želiš. P3 je najjače, P2 je srednje i P1 je najslabije čišćenje, znači najmanje stroj se potroši. I to je to. Ništa više ne trebaš dirati.